Bok svima, danas s vama dijelim jednu svoju tajnu, točnije želju, od uvijek sam htjela kao biti modna stilistica ili modna dizajnerica, ali nekako me život nije odveo u tom smjeru. Danas imam odličnu priliku da vam pokažem svoje modne sposobnosti, ali model na kojem ću to pokazati je poprilično neobičajen, ali meni jako drag. Moj današnji model, koji je poprilično nestašan, evo, ona je već počela birati sama svoju odjeću, mislim da njemu uopće ne treba stilist. U Lupilu kolekciji uvijek ima dovoljno komada koje možete miješati i kombinirati, tako da vaše dijete bude uvijek najtrendi dijete u vrtiću. Nećemo sad pandu oblačiti, oblačit ćemo tebe. Pandu ćemo buš drugi put. Jel može ovo? Ne. Morali smo prekinuti snimanje zbog izvanredne baby situacije. Zato se Bali sada nalazi na ovom bodiju, a mi idemo nastaviti sa stylingom ako ikada uspijemo završiti. Bali? Ne. Kako misliš da sviđa ti se moj styling? Bali kad odraste će biti političarka, zato što jedini način na koji možeš od nje dobiti nešto je da joj daš mito. Jeci? Sram ti je bilo. Tako se ponašati prema svom stilistu. To je mali trudnički trudničić. Kao što možete vidjeti, uspjeli smo nekako obući oba dva stylinga. Tako da uz Lupilu možete se i kreativno izraziti, ali i provesti kvalitetno i umarajuće vrijeme sa svojom djecom.